Dobrodošli nazad. Sad ćemo o strateškom projektu što se tiče hrvatskih cesta. Idemo odmah do predsjednika uprave Josipa Škorića koji nas čeka u Osijeku. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Evo, idemo progovoriti o tome. Ovih dana se najavljuje asfaltiranje posljednjeg dijela, posljednjih nekoliko kilometara, dakle onog prvog sloja na Pelješkom mostu kao najvažnijem strateškom projektu, naravno koji smo čekali toliko godina, dočekali, uskoro će, vjerujem, i kraj radova, ali idemo, prvo pitanje, dakle, kada će konačno biti asfaltiran do kraja? Pa evo, radi se užurbano, kao što ste i sami mogli pratiti vijesti tijekom proteklih dana. Užurbano se radi upravo na asfaltiranju prvog sloja, postavljanju burobrana, zaštitne odbojne ograde. Dakle, sve one završne radnje koje smo i rekli da treba odraditi do kraja projekta, nakon što smo u srpnju mjesecu prošle godine, ove godine, izvršili spajanje posljednjeg segmenta, odnosno montažu posljednjeg segmenta čelične konstrukcije. Dakle, očekujemo da će svi ovi radovi biti završeni negdje u siječnju, krajem siječnja mjeseca i nakon toga bi zakazali tehnički pregled mosta. Dobro, kada onda nakon tehničkog pregleda otprilike znamo da je to procedura koja se mora proći, možemo očekivati da most bude potpuno u funkciji, dakle da njime mogu proći prva vozila? Pa znamo i sami da zapravo most će biti nešto ranije gotov nego što će biti jedan dio pristupnih cesta. Ono kako smo planirali, dakle, cijeli projekt cestovnog povezivanja Juga Dalmacija je zapravo podijeljen u 4 faze i 3 faze znači tri faze tog projekta, znači most i negdje sve skupa zajedno sa 25 km, znači će biti duljina cijele dionice koja će biti puštena u promet prije turističke sezone, dakle tijekom lipnja mjeseca iduće godine. Dobro, dakle oni koji planiraju na sam jug ovoga puta će izbjeći gužve na Neumu i prijeći preko ovog stvarno velebnog zdanja. Rekli ste da se radilo i prije rokova, dakle da su se ne samo ispoštivali rokovi nego išlo unaprijed. Kako je to uspjelo u ovoj pandemijskoj godini, točnije već drugoj godini, s obzirom na isporuku materijala, s obzirom da znamo da su dio radnika dolazio iz Kine, da su morali jedno vrijeme biti u karanteni od 2 tjedna, kako je to sve skupa funkcioniralo? Zapravo, bilo je vrlo izazovno vrijeme tijekom onog prvog vala pandemije. Zapravo, najveći problem su i bili doprema materijala. Znamo i sami da je čelična konstrukcija se proizvela, kompletna čelična konstrukcija u Kini. Međutim, ne samo to, nego je bio otežan problem kako kineskih radnika u Hrvatsku, odnosno u Europu, tako i naših nadzornih inženjera koji su nadgledali taj cijeli posao proizvodnje čelične rasponske konstrukcije u Kini. Dakle, bilo je vrlo, vrlo izazovno. Međutim, evo, uz pomoć svih i resornog ministarstva i Vlade Republike Hrvatske uspijevali smo nekako te transporte obavljati, iako znamo i sami da nije bilo redovnih linija. Međutim, uspjeli smo to sve skupa na određen način iskontrolirati uz manje vremenske pomake, ali kažem, tu su neke stvari što se tiče same montaže čelične konstrukcije čak bile i prije vremena, međutim doprema ostale opreme i zapravo neki pomaci koji su nastali uslijed nedostatne radne snage koja nije mogla doći su doveli do toga da smo ipak za 6 mjeseci pomaknuli taj rok završetka mosta. Što se tiče pristupnih cesta, poštuju li se tu rokovi ili će biti možda nekakvih kašnjanja evo zbog upravo ovih objektivnih razloga? Pa znamo i sami da zapravo onaj prvi val pandemije, cijela građevinska operativa i svi naši projekti su praktički funkcionirali vrlo dobro, bez nekih posebnih zastoja. Međutim, na ovim većim projektima gdje je bila zapravo radna snaga izvana, tu nam je na neki način dolazilo do određenih poremećaja u mobilizaciji gradilišta, tako da što se tiče pristupnih cesta, ove dvije faze, dakle
most i još druga i treća faza, one će biti praktički završene u roku, kao što sam rekao, do šestog mjeseca, do kraja šestog mjeseca iduće godine. Međutim, četvrta faza, gdje smo imali, koja je vrlo zahtjevna faza, također jedan most od 500 metara, Moston i dva tunela, tu ćemo doći do određenih pomaka u realizaciji te zadnje faze. Međutim, kažem, 25 km dionice će biti u funkciji do turističke sezone. Evo, to je ono što je u ovom trenutku mnogima od naših gledatelja najvažnije, ali moram vas pitati sad, idemo se malo maknuti od Pelješkog mosta, kako ide s drugim projektima? Znamo da uz ovaj strateški to nije jedini projekt Hrvatskih cesta. Pa moram reći sa zadovoljstvom da svi naši projekti, poglavito ovi koji se financiraju iz EU, idu jako dobro. Tu prije svega želim naglasiti također jedan vrlo važan projekt, to je državna cesta D403, dakle, koja spaja luku Rijeka sa čvorom Škurinje na riječkoj obilaznici, koji je praktički bez ikakvih pomaka u dinamičkom planu, bez obzira na pandemiju, a i ostali projekti koje realiziramo unutar programa Hrvatskih cesta teku na zadovoljavajući način i manje više, uz manja odstupanja zapravo su svi praktički bez nekakvih velikih problema u smislu rokova. Ono što su problemi i što su nekako uvjetno rečeno indirektni utjecaj pandemije na našim projektima, to ste i sami znate, pratite u zadnje vrijeme, zapravo to je problem eskalacije cijena prije svega, dakle, gdje u dogovoru, i tu je Vlada Republike Hrvatske donijela određene zaključke kako bi se na taj udar te eskalacije cijena prije svega izvoditelje radova, a onda indirektno i na naručitelje, zapravo kako bi se našao pravni okvir da se taj udar umanji u što moguće većoj mjeri. Također, osim te eskalacije cijena, tu je još i problem narušenih distributivnih lanaca opreme i to je nešto s čim se borimo u zadnje vrijeme u realizaciji naših projekata. Da, doista je građevinski materijal otišao u nebo, cijene od 70 do 100% pojedinih, dakle, materijala više, ali vjerujem da će se i tu pronaći nekakvo rješenje, barem da se prisilno zaustavi taj trend rasta cijena kao što se možda učinilo s gorivom. Ali to je samo sad jedna od ideja, vjerujem da će Vlada povesti računa s obzirom da je riječ o važnim projektima. Spomenuli ste financiranje iz EU fondova, na što ste još aplicirali, znamo li nekakvu okvirnu brojku, cifru, ako uopće možemo govoriti, ili barem broj projekata? Pa što se tiče prošlog razdoblja, dakle, operativnog programa u prošlom razdoblju, mi smo praktički ispunili sva sredstva koja su nam bila na raspolaganju i znamo da nam predstoji sad novo razdoblje 2021-2027, gdje gotovo sa sigurnošću možemo reći da je jedan veliki projekt, a to je prije i najvažniji projekt Hrvatskih cesta, to je multimodalna platforma, znači splitske aglomeracije, dakle, dionica izmještanja državne ceste D8, dionica od praktički Splita do Omiša, duljine 21,5 km. Dakle, da je to projekt koji gotovo sigurno ide u financiranje iz EU programa. To je projekt vrijedan gotovo kao i Pelješki most, tako da to će nam znatno olakšati realizaciju tog projekata. Znači, osim kad govorimo o financiranju iz EU projekata, moram reći da smo prije svega tom mogućnošću ulaskom u Europsku uniju da apliciramo na sredstva Europske unije realizirali dugogodišnje projekte koji su se pripremali već, mogu reći, više od desetljeća unutar Hrvatskih cesta. Dakle, jedan od njih je i Pelješki most i D403, pa isto tako i aglomeracija, rješavanje, izmještanje D8, dakle, u splitskoj aglomeraciji, dionica od Splita do Omiša. Dakle, da nije bilo mogućnosti za financiranje iz EU programa, iz EU sredstava, vrlo teško bi se u ovim okolnostima ti projekti rješavali. A isto tako, ono što moram naglasiti, što je iznimno važno za povećanje financijskih kapaciteta Hrvatskih cesta, to je
je provedeno restrukturiranje Hrvatskih cesta, dakle i financijsko i organizacijsko, kojim je praktički dug Hrvatskih cesta smanjen za 5 milijardi kuna i time su se oslobodila značajna sredstva za realizaciju i ovih većih projekata, ali isto tako i onih redovitih projekata koje Hrvatske ceste provode na području cijele Hrvatske. Sad kad ste spomenuli restrukturiranje, je li bilo tu i reprograma nekih dugova? Jeste li se zaduživali možda po povoljnim uvjetima kako biste vratili prethodne dugove? Pa upravo to sam rekao. Dakle, znači mi smo tu praktički smanjili dug za 5 milijardi kuna i time smo značajno i zadužili se pod značajno povoljnijim uvjetima nego što su to bili stari krediti. Odlično. Evo sad još samo pitanje za kraj. Kad govorimo o izgradnji cesta, onda mnogi zaborave na to da je tu odmah i sigurnost prometa koju ne možemo isključiti. Imate li možda, je li rađena nekakva studija, je li smanjen trend prometnih nesreća upravo na dionicama koje su novo izgrađene ili koje su naravno redovito održavane? Pa gledajte, naš prvi posao i najvažniji posao je sigurnost prometa na cestama i tu zajedno i sa resornim ministarstvom, a jednako tako i sa Ministarstvom unutarnjih poslova kroz nacionalni program sigurnosti prometa na cestama praktički kontinuirano provodimo sve aktivnosti sa upravo s tim ciljem povećanja sigurnosti prometa. A ono što je važno reći da je prije ovog pandemijskog vremena promet na državnim cestama rastao 3% svake godine, ali smo nekim tim svim aktivnostima koje smo provodili uspjeli u kontinuitetu smanjivati broj poginulih i broj prometnih nesreća u zadnjih 10 godina. Ono što je važno reći, zadnje 2 godine nisu baš relevantne za ocjenjivanje u smislu povećanja sigurnosti prometa na cestama, zato što smo 2019. imali značajan pad prometa na cestama, poglavito se to odnosilo na ono vrijeme lockdowna, dakle u travnju 2019. kad je zabilježen pad prometa od negdje oko 57%, ali i u tom periodu od 2019. godine imamo značajno smanjenje i broja poginulih, dakle u odnosu na godinu dana ranije broj od 75 poginulih smanjen je na 48 osoba, ali kažem, to nisu relevantni podaci. Ono što je važno, mi i u buduće sa ministarstvom i mora prometa i infrastrukture i unutarnjih poslova ćemo provoditi aktivnosti ne samo kroz nacionalni program sigurnosti, nego i kroz EU fondove gdje postoje značajne sredstva za ulaganje u projekte povećanja sigurnosti prometa na cesti. Radi se puno. Čuli smo iz ovog kratkog razgovora koliko, naravno, da bismo sve popravili, treba nam puno više vremena. Gospodine Škoriš, hvala vam puno. Hvala vama, pozdrav.